Zasijala jedna rajska zvijezda, Savi, sina iz nebeskog gnjezda. Trage njene božanske svjetlosti, k nama sišo u vrijeme milosti. Rajska svjetlost nad kršom se diže, majka djeva u oblaku stiže. Na tvrd kamen bosom nogom stala, iz oka joj jedna suza pala. Sveta suza pala je na kamen, da bi sjao ko ganji plamen. Ukazanje stiže ko utjeha, ne zbog vjere, ve zbog silnih grijeha. Sa sred krša drače i kamena, čovječanstvu stiže opomena. Mir sa svima, vrijeme je milosti, u ovome stoljeću žalosti. Ljubite se ko majka vas molim, sa vama sam jer vas silno volim. Ljubite se čuda ne čekajte, već u vjeri mene prepoznajte. U vama se vaša vjera krije, u čudu je nitko naša nije. Draga djeco, srca otvorite i život o mene svjedočite. Duše grešne donesite meni, po mom sinu svi ste otkupljeni. Ja po njemu sveta sam postala, svoju milost i vama sam dala. Međugorje ja sam odabrala, da bi svijetu poruke poslala. 20. godišnjica prođe, otkad Gospa među djecu dođe. 20 ljeta i 20 zima, svoju ljubav svjedočila njima. Da bi njeno rajsko svjedočanstvo doživjelo cijelo čovječanstvo. Preko njih je nama govorila, porukama što ih ostavila. Šestero je djece odabrala, da bi svijetu poruku poslala. I ti me jasno predočila, da su djeca majci najmilija. I najveće dala i milosti, od ljubavi i rajske svetosti. Evanđelje tu se očitova,
kako Isus narod podučava. Blago vama koji ste maleni, jer vi ćete biti uzvišeni. Skromno srce Bogu najmilije, jer poniznost u njemu se krije. Tko je zadnji, taj će prvi biti, poniznost će Otac nagraditi. Malenima Gospa se objavi, u svom sjaju i nebeskoj slavi. Po rukama mira i ljubavi, temelj vjere ponovo postavi. Prve riječi što je prozborila, pred dječicom kad se objavila. Mir nek vlada među svim ljudima, jer na svijetu puno mržnje ima. Puno mržnje, ratova i krvi, nek mir bude na svijetu prvi. Od Boga ste daleko otišli, sa njegovih puteva ste sišli. S malo vjere planeta je cijela, puno priče, a nikakvih dijela. Ateizam svud po svijetu vlada, a bez Boga svaka duša strada. Vaš je život samo stepenica, od utrobe do Božijeg lica. Ne tražite Boga gdje ga nije, jer vam život mnoge zamke krije. Ništa v nas su sva bogasta razna, ako duša ostane vam prazna. Molite se, ja ću biti s vama, ne bojte se, Bog me šalje k vama. Sa molitvom milost će vam stići, i teško će mnoge zaobići. Molitva je oružje najveće, sa molitvom ratovi se spriječe. Mir i ljubav i molitva Bogu, cijeli svijet promijeniti mogu. I zbog moga rajskoga poslanja, od vas tražim više opraštanja. Nek vam srca budu otvorena, jer ne znate ni časa ni trena. Da li smo se ikad zamislili nad porukam što smo ih primili? Na mir nas je od početka zvala, i kraljico mira se nazvala. Prije rata 10 punih ljeta, mir je zvala djevica presveta. Što će biti, to je nebo znalo, i poruke jasne nam je slalo. Duh će Boži među narod sići,
i promjene velike će stići. Još je tada komunizam cvao, sad je slomljen Savu ponor pavo. Ko bezbožna kraljestva podiže, teška kazna propasti ga stiže. Jasno gospa porukom svjedoči, gdje Božije uprte su oči. Točno vrijeme i mjesto je znala, Međugorje kad je odabrala. Nije stigla u raskoš bogatstva, već u tihi kutak siromaštva. Niti stiže snažnom jekom gora, već u tihom šapatu lahora. Pred istinom oči otvorite i nad njom se dobro zamislite. Sjetite se gdje se Krist rodio i tko ga je prvi pohodio. A zašto ga nisu prepoznali, kad za njegov dolazak su znali. Zlatnu krunu njemu su čuvali, a trnovu na kraju mu dali. U zabludu ljudsku su upali i zato ga nisu prepoznali. Upadoše u vječno prokletstvo, jer na zemlji tražiše kraljestvo. Rasplinimo naše lude snove, ne tražimo čuda zemlje ove, već životom Boga svjedočimo i široko oči otvorimo. Velika se čuda dogodiše, ali ih naše oči ne vidiše. Koliko se ljudi obratilo, Međugorje kad je pohodilo. Rijeka ljudi u njega se slila, ozdravljenja čudesna se zbila. Kroz anj prošlo milijune svijeta, sa svih strana ovoga planeta. Međugorje glas je iz pustinje, sve narode svijeta opominje. Na molitvu i na mir poziva, jer se milo sa nebesa sliva. Molimo se jer moramo znati, tu veliku milost prepoznati. Međugorje svjetlo je u tami, gospa ga je podarila nami. Da rasvjetli zatamnjele staze, kuda ljudi u zabludi gaze. Da se vrate na pute spasenja, preko posta mira obraćenja. Međugorje zove današnjice, glasa vijesti vjera bez granice.
globalizam po Božijoj mjeri, u ljubavi, prastanju i vjeri. Egoizam i lažni idoli, to je uzrok stradanja i boli. To je bolest današnjeg čovjeka, bez izlaza, nade i bez lijeka. U rešetke srca okovana, to su ljudi današnjega dana. Samo novac, interes, vlastiti, zlo je što će mnoge uništiti. I dok zapad bogato luduje, sa istoka zavjera se kuje. Terorizam, sotonina ruka, na tisuće zadaće i muka. Jer kršćani kršćanstvo neštuju, i brat s bratom stoljećim ratuju. Sve zbog novca, bogatstva i moći, kataklizmu morali smo proći. Zbog tih grijeha današnjeg vremena, sa neba nam stiže opomena. Poruke su opomena živa, u tajnama istina se skriva. Međugorje, to je zov morala, djevica je njega odabrala. Mala župa i maleno selo, hrvatsko je ime prenijelo. Po svom svijetu i svim narodima, što na kugli zemaljskoj ih ima. A sve one što ih odabrala, jasne im je zadatke predala. Draga djeco, u vjeri živite, mir i ljubav okolo širite. Vaš će primjer mnoge obratiti i u krilo vjere povratiti. Međugorje temeljom će biti, cijelu crku nase osloniti. Međugorje vodit će do kraja, Božja milost i kraljica raja.